Ćao svima, dobrodošli mi u novi video. Evo ga, novi dan, novi grad. Mijenjamo ove gradove ko čarape. Da vas odmah upitam kad mi naumpade, koliko vi puta sedmično mijenjate čarape? Jedno pitanje, pa odgovorite mi u komentarima. Ono, zanima me, stvarno me zanima. To mi je suštinski pitanje, da znam jesam li dobar ili nisam, radim li nešto pogrešno u svom životu, a da to nisam znao. Jednostavno pitanje, vaša pomoć će dobro doći. A mi u Donjem Vakufu smo sa obavezom, idemo da snimimo jedno selo, no ono nije udaljeno od centra grada. Ima malo brda, malo akcije, malo svega, ali dobro, nije ga jednostavno snimiti samo sa kamericom. Nije ovako ovo je prije sela, ovo je kamenjača, ali imamo goluba, pustit ćemo goluba i da golub odradi posao. Mada sam ja još amatir sa golubom, ali šta je tu je, naučit ćemo vremenski. Nemamo nešto vremena da puno majstorijamo, tako da usput učimo i ja i vi. Današnje selo nam je neko predložio u komentarima da odemo snimiti. Ja mislim kad smo Rudinu prikazivali na kanalu Zvrc, onda je neko napisao možeš li nam otići snimiti i ovo selo. Što je neko podšišao pravo. Sve u milimetar, u centimetar je on, svaka grančica. Ejvala, pa ima živce. Ali trebalo bi roditi koliko ga tetoši. Ako ne rodi, onda je stvarno to zeznuto. I evo mi ovim ulicama Donjeg Vakufa tumaramo danima, noćima, ne spavamo. Snimamo selo Jemanlić. Malo mi je ime zapetljano, ali valjda to dobro izgovori. Mir, tišina, odmaknuti smo dovoljno, a da smo blizu. Evo ova ovdje napuštena i ogromna nora. I evo ovdje smo na ovoj raskrsnici. Nema u ovom Donjem Vakufu, baš su škrti sa tablama. Gornji Vakuf je najbolje označen tablama. Sela, mjesta, škrto. Preporuka ovim vlastima, sad ne znam ja ko vlada, ko je šef u Donjem Vakufu, dodaj koju tablu ovih mjesta. Ja baš nešto slabo vidim. Selo Jemanlić je smješteno u općini Donji Vakuf, jedno je od onih mjesta koja ne privlače pažnju na kartama, ali ostavljaju trag kod svakog ko ih posjeti. Ovo nije selo velikih puteva i gužvi, ovo je prostor tišine, prirode i tragova vremena koji su i dalje vidljivi na svakom koraku. Evo odmah nas počeo uspon i ja lipsam i gotovo. Na svom smo terenu, ne da nam snijeg da idemo u planine, još uvijek ga ima. Evo dobrog voćnjaka. Ima puno sadnica. I ovamo dole idu kuće uz cestu. To ćete gledati kasnije u video. Ja mislim ovo je najveći u ovome kraju. Ne znam ja da ima veći. Ovdje su oranice, siju se, žitarice, kukuruz. Većinom on, ali moguće da ima još mješavine. Evo ovaj put je makadamski, pa idemo na vrh gore da vidimo šta će nas dočekati. Hoće li biti stanovnika, neće li, da li je napušteno i ovo, iako je blizu grada. Danas je i to moguće da ima. Ništa više nije sigurno, ljudi. Evo ljudi i ovdje napuštena kuća. Ova je baš srušena. Ona nema ništa. Ostalo samo cigla, a mi se ovamo gore polako penjemo. Ovdje beli ljudi više ne žive u ovoj kući. Ali sigurno ima zemlje okolo. Gledajte kakav pogled prema Donjem Vakufu. Predobar. Cijeli grad se vidi. I ovamo ima isto. Ljudi, evo nas prvih kuća gornjeg dijela, najvišeg dijela sela. Sad idemo gore, ali evo želim da vam pokažem kakav pogled imamo na Donji Vakuf. Cijeli, baš se dobro vidi. Vidite, sunčan dan, nema oblaka, tek se pojavljuju. Okolo je snijeg još na planinama, ali evo, imamo baš dobar pogled. Nije ni vruće, nije ni hladno. Baš umjereno za akcije. Ovamo su sve livade, pašnjaci, ali njive su većinom. Posijano je, žitarice.
Ovdje je bio ispod put isto koji prolazi ispod ovih kućica, kuća, sela, ali nema dole kuća, tako da nećemo. Mi ćemo se držati ovog ovdje glavnog puta. Evo, čujete krava kako muče. Ljudi se bave stočarstvom. Krave su ovdje izgleda glavne poljoprivreda. Ljudi imaju baš dobru mehanizaciju za sve vrste sijanja, pripreme terena, njiva, livada, svega. A dobro im imaju okolo imaju dosta prostora, imaju šume u blizini livada, prostranstva, vidite. I ovdje jedan dio sela, on je gore u brdu. Jemanlić se nalazi na nadmorskoj visini od oko 620 metara. Smješteni su u brdovitom području koje je karakteristično za ovaj dio srednje Bosne. Udaljenost od Donjeg Vakufa je relativno mala, svega oko 3 km, ali razlika u ambijentu je velika. Grad ostaje iza, a ovdje počinje prostor u kojem dominira priroda. Položaj sela omogućava otvorene poglede prema okolnim brdima i dolinama. Ovaj kraj nije surov, ali nosi onu tipičnu bosansku kombinaciju blage divljine i pitomosti. Pretpostavlja se da je selo nastajalo postepeno kroz naseljavanje porodica koje su ovdje pronašle prostor za život, obradu zemlje i stočarstvo. Kao i mnoga druga sela u ovom kraju, i Jemanlići su svoj razvoj vezali za prirodne resurse, šumu, vodu i plodno zemljište. Ime sela vjerovatno nosi porodično ili starinsko porijeklo, što je čest slučaj u ovom dijelu Bosne, gdje su mnoga naselja dobila ime po prezimenima ili rodovima koji su tu živjeli. Tokom prošlih decenija selo je prolazilo kroz promjene koje su zahvatile cijelu regiju, od perioda kada je život bio vezan za selo do vremena kada se stanovništvo počelo seliti prema gradovima i inostranstvu. Selo Jemanlići najvjerovatnije je nastalo u periodu osmanskog razdoblja u Bosni, kada se veliki broj manjih sela formirao po brdskim i polubrdskim terenima. U tom periodu stanovništvo se naseljavalo tamo gdje je bilo moguće obrađivati zemlju, napasti stoku i imati pristup vodu. Ovakve sela nisu nastajala planski, već postepeno, dolaskom jedne ili nekoliko porodica koje bi se tu zadržale. A zatim bi se naselje širilo kroz generacije. Jemanlići su vjerovatno slijedili upravo takav razvoj. I evo, ovdje im je milina, pravo, evo, i ovdje se probudile voćkice, evo, zaštićene. Sad još samo da im mraz ne završi, a ne bi valjalo. Ujest upeklo, sunce, lice će me pocrniti, bit ću garu, zvrc garu. Vode su narasle, vrbas mutan, velik. Početkom aprila prolazimo kroz ova sela, baš se ljudi trude oko voćnjaka. Prije nisam obraćao pažnju toliko na to, ali evo ove godine sad jesam i baš ljudi se ulažu trud. Trešnja, izbeharala, rodit će trešnja, bit će trešnji ove godine. Samo eto mraz da ne odradi posao koji svake godine. Gledajte što nas pršću. Ja sad ne znam kako ću proći ispod, jer ovako stvarno bez zeme zapraši. Evo i ovo. Evo prija ćemo ovoga ovamo. Ja ću malo požuriti da prija njeg prođe. Pa neko on onda iza mene radi šta hoće. I dok za Sahat Kulu u Donjem Vakufu znaju gotovo svi, za jedno turbe koje po ljepoti nimalo ne zaostaje za onim u Travniku i Sarajevu, zna malo ko, osim domaćih ljudi. Došlo je takvo vrijeme da se našlo na pomalo nezgodnom mjestu, podalje od glavne ceste. Pod njim je pokopan Mehmed Paša Miralem, visoki dužnosnik osmanske vlasti se kraja 18. stoljeća. Bio je kliški Sandžakbeg, a potom je stigao do bosanske vezirske stolice, ali na njoj se zadržao svega mjesec dana. Ako je vjerovati predaje, Miralemovi preci doselili su se iz Jemena i to u selo Jemanlić, 3 km od grada, koje je po njima i dobilo ime, a kroz vrijeme su dali nekoliko paša i drugih uglednih ličnosti tog doba. Na lijepoj su visini. Ljudi, šta je ovo? Gorivo skače. Ko skače? Evo ovdje ima isto lijep skup kuća. Ima, tamo su Ponjavić, selo udaljene. Skroz imaju kućice. Evo čovjek sređuje
ovdje. Evo ova je ovdje dobra, velika, na dobrom mjestu. Isto ova, ove dvije isti, ko da je isti majstor bio. Došli smo ovamo do vrha ovog sela. Sad da vidimo kud moramo dalje. Ovdje se ide Korenč. Evo sad se lagano spuštamo kroz ovaj dio sela, on je malo odmaknut. Onaj dole ispod je glavni put za ovaj donji dio sela, ali ljudi ga slabije koriste. Evo ovdje nema, ružan dio puta. Voda na stovu. Dobro ovo ne krene. Puno vode. Nekakva bara. Evo ovdje ili je klizište bilo ili je neko kuću počeo praviti. Tora bajta. Voćnjak. Koja ovdje tišina, mir. Dolazimo opet do jedne kućice. Čovjeku vikendica ona. A sigurno ima dosta toga da su kuće danas ljudima vikendice. Mehmed Paša je u Jemanlićima imao kulu, a u gradu negdje na prostoru gdje se danas nalazi njegovo turbe i ogroman ođak s banjom kakve, kako piše Hamdija Kraševljaković, u to vrijeme nije bilo u čitavoj Bosni. Zato u današnje vrijeme neki od mještana Jemanliće nazivaju još i ođak. Tako da ovo selo ima dva imena koji domaći mještani koriste. Neki od njegovih potomaka bili su zagovornici nepristajanja na od porte već prihvaćenu uspostavu austrougarske vlasti, pa su očistili kubura, naoštrili sablje i krenuli u, kako danas znamo, unaprijed izgubljen boj. Dok su oni koje to nije direktno zahvatilo nastavili borbu protiv Austro-Ugarske, ali više ne kuburom i sabljom nego političkim djelovanjem. Ibrahim Beg je umro 1800. godine i sreća njegova nije dočekao ta vremena, a po njemu je nazvana i džamija kojoj pripada mezarje, u kojem je i pokopan. Današnja džamija je novija, njen historijat mi nije poznat i uglavnom je odvojena od mezarja i turbeta, koje je još uz Mehmed Pašu pokopan ispod turbeta također ne uspijevam doznati, ali je jasno da tu počiva još neko, jer mezara su dva. Jemanlić je prvo ime, ali ljudi sad nekad zovu i ođak, znači ako zovnete ođak znaju ljudi o čemu se radi. Jemanlići su bili prvi, to je po Turcima, pošto su oni ovdje prvi doselili i bili tu. Ovdje je bilo važnoga. U neposrednoj blizini nalaze se i mnoga druga sela kao što su Rudina, Ponjavić, Čehajći, Karći, Sultanovići, Brezićani, Korenči. Ova sela nisu savršena, imaju svoje brige, svoju tihu bulu, svoje borbe za odlaskom mladih i starošću koja dolazi. Ali imaju i nešto što je danas pravo blago, imaju mir, imaju čist zrak koji miriše na borovnu i sjeno. Imaju noći tako tamne da vidiš svaku zvijezdu na nebu. Imaju jutra kada ti se čini da je cijeli svijet stao samo za tebe. Šire gledano, cijela općina Donji Vakuf nalazi se u gornjem toku rijeke Vrbas, u centralnom dijelu Bosne i Hercegovine. On su lijepo brdo, nije veliko, ali okružene su šumom, livadama, kao što možete vidjeti. I ovdje ima jako dosta kućica, 10 i onda 100 zaseoci. Ja ih sad ne znam na pamet, ali da ih ima ih. Spustili, evo i ovdje neko porezu dobro voćnjak. Ove kućice su uz cestu, evo ovdje je ova stara, ne koristi se, možda rijetko neko da bude u nju, ali to je to. U ovome dijelu su kuće razbacane, tako da snimamo ovako sa bicikla, jer ne vrijedi hodat. Gledajte ovo. I ovdje se znači ne mogu dogovoriti oko imena. Bili onako ili onako. Ja bi ostavio staro, kakvo god da je, svolja. Prvo je ime, najljepše svakom gradu, mjestu, selu. Sve što je na novo, meni nekako bez ima ovo što je dobilo ime. Nije džabana bilo. Ove kućice su baš
Prelijepe. One su ono, ni tamo ni vamo. Niti smrdi, niti mirši. Niti su veliko brdo, niti su malo brdo. Raznoliko. Selo nije zbijeno na jednom mjestu, već je razvučeno kroz nekoliko manjih cjelina, prateći prirodne linije terena, padine i udoline. Upravo taj raspored daje mu miran i pomalo razuđen izgled, gdje svaka kuća ima svoj prostor i svoju tišinu. Okruženje sela obilježavaju mješovite šume i otvorene površine koje se smjenjuju, pa se na kratkim razdaljima mijenja slika krajolika, od sjenovitih dijelova pod drvećem do osunčanih livada. U blizini nema velikih saobraćajnica, zbog čega je prostor ostao sačuvan od većih promjena, a sam položaj sela omogućava osjećaj izdvojenosti bez potpune odsječenosti. Ovakav smještaj kroz vrijeme je pogodovao životu koji je bio vezan za prirodu, ali i danas jasno pokazuje zašto su ljudi upravo ovdje gradili svoje kuće, na mjestu koje je zaklonjeno, opet otvoreno prema širem prostoru. Zbog položaja koji nije izložen direktnim utjecajima većih naselja, ovaj kraj je dugo zadržao svoju izvornu strukturu. Nema nagle urbanizacije, nema novih linija koje bi promijenile izgled sela. Ono se razvijalo sporo, gotovo neprimjetno. Svaka kuća, svaki put i svaki komad zemlje uklopio se u postojeći prostor, bez potrebe da ga mijenja. Rijeka Vrbas teče kroz Donji Vakuf i dijeli općinu na dva gotovo jednaka dijela. Ovo selo se nalazi na desnoj strani Vrbasa. Eto, to je to. Završavamo ovaj dio sela. Ovamo gore smo ljudi bili, tuda smo se penjali. I onda imamo ovaj dio usput. I ovi imaju ovdje prostora i ravnici i polja. Nema, poljoprivreda je glavna. Stočarstvo. Evo, s ove strane su livade, nemate šta vidjeti. Tako da evo, ostavio sam vam da možete ovako ove kućice gledat. Idemo 30 na sat, 27. Nije ni puno ni malo. Bit će i... Prema popisu stanovništva, selo Jamanlić je 1981. godine imalo 306 stanovnika, 1991. godine 337 stanovnika, dok je 2013. godine broj na 209 stanovnika. Mislim da danas ima manje stanovnika, ne baš puno, ali ima manje. Ovo je ovdje prava seoska, a u nas faktički u gradu. 17, ali nema imena. Zastave Bosne. Evo Šumahera iz Donjeg Vakufa. Evo nas Donji Vakuf. Evo ako se neko poželio. Dva sata.
Kokački je Vrbas. U Donjem Vakufu. Ogroman Vrbas. I eto ljudi, ako vam se svidjela ova avantura i sve ovo, ostavite komentar šta mislite. Ostavite lajkić i naravno zapratite kanal. Hvala puno i vidimo se u sljedećem videu.